pozdrav želim svima, znači cijenjenim našim ljudima koji su došli ovdje po ovakvom vremenu da nam daju podršku, cijenjeni mediji. Evo šta reći, možemo reći da ne danas, juče i svih ovih proteklih mjeseci, pa usudim se reći godina, je prevarena. Prevarena je Hrvatska država na način gdje smo ušli u Europsku uniju i doslovno sada naše vođe prepisivaju neke članke Europske unije gdje nas jednostavno guše, ugnjetavaju nas, uništavaju nas. Evo, vi ste svjedoci da što kaže ovih proteklih mjeseci i ove afričke svinjske kuge gdje smo došli na način da jednostavno vlada, ministarstvo, određene skupine veterinarske, neki dijelovi, znači policije, dolaze u naše obiteljske kuće, doslovno nad našim svinjama, nad našim blagom, vrše genocid, a nad našim obiteljskim gospodarstvima vrše teror. Mislim da to jednostavno više nije dopustivo i mi smo se digli i jednostavno smo rekli i kažemo dosta tome. Evo, drago mi je, znači u Hrvatskoj iz dana u dan doslovno niče jedan novi punkt. Ne znam dok će sve ovo trajati, ali pozivam ovim putem sve one koji jednostavno vide, koji su jednostavno teroriziraju i da izađu, da jednostavno podrže ovo, jer ovdje se ne podržava Pokrovac, ovdje se ne podržava Marko, Janko ili bilo ko, ovdje se podržava, znači, mali čovjek, hrvatski čovjek, jednostavno se podržava Hrvatska. Ono, a to je, znači, naši ratari, cijena zaštitna uljarica i žitarica. To je ostalo visiti onako na zraku, mislim da će se to riješiti na dobrobit nas. A najveći problem je, znači, ovdje sada po pitanju afričke svinjske kuge i problem da se jednostavno, što želimo, da se počitno zaustavi eutanazija, znači zdravih svinja, da se dozvoli, znači, prometovanje sa zdravim svinjama, da se dozvoli kulinje u našim dvorištima uz prethodni, znači, pregled veterinara. I naravno, što se tiče kategorizacije, evo, to više ne spominjem, jer više kategorizacije neće biti, bit će samo jedna kategorija i ministarstvo i vlada Republike Hrvatske su rekli da će jednostavno u 100% iznosu sufinancirati biosigurnost.